večerašnje predavanje je razlika između intuicije i instinkta. Već smo govorili dosta, nešto barem o ovoj temi, kroz proučavanje i razglabanje o podsvjesnom umu. Podsvjesni um je zapravo u vedama, ne postoji taj termin podsvjesni. Zamislite, cijela vedska psihologija ne govori o podsvjesni. U tijelu, u čovjek, u tijelu životinja, oda, podsvjest upravlja sa nižim živim bićima. Sa živim bićima koja se nalaze na nižim nivoima svjesnosti. To su živa bića, to su duše, kao i mi, koji žele uživati bez ikakve odgovornosti. Žele uživati bez da ih iko išta pita o ičemu. Znate, kad imate kućnog ljubimca, kao psa i mačku, posebno mačke, kako su one indiferentne prema događanjima u materijalnom svijetu, one su indiferentne prema događanjima koji su se ispred njih odvijaju. Možemo vidjeti da je njihovo uživanje neuznemireno sa svim raznim stvarima koje nas uznemiruje. Vidimo, niža živa bića ne vode brigu o tome kako je stanje u politici, koji je najnoviji film izašao vani, koji je kurs eura i poštaju litra mlijeka. Oni kada uživaju, oni to rade na jedan vrlo čisti način. Prisutni su u sadašnjem trenutku i ne brinu o prošlosti i budućnosti. Životinja zaboravlja na svoje brige i traume onog momenta kada se pruži prilika da u nečemu uživa, da osjeti neko zadovoljstvo. Ste kad probali psa pomazati po trbuhu iza? Odmah je spreman na uživanje. Super, sad je prava prilika. Na cesti, u trgovini, dok visite nad liticom, počešite psa i on će biti, o, može, super. Oni su vođeni od strane podsvijesti, znači niži nivo svijesti. Tako da mogu zaboraviti na sve muke koje donosi materijalni svijet, tako da bi mogli uživati u miru. Kako ću uživati, kako ću biti sretan kad znam da mi dijete nije u redu, kad znam da mi unuci nisu u redu, ili kad znam da mi firma, da mi neko pljačka u firmi, kad znam da me sutra čeka opet ovo i ono. Kao, ajde, opusti se malo, popij malo. To će večeras biti. Daj, opusti se malo, popij malo. A kako ću kad me sutra, znam da me sutra čekaju problemi, posao, ovo. Vrlo je teško stvarno opustiti se i uživati u ovom svijetu. To je kao zatvoreniku koji će danas ili sutra biti pogubljen. I onda ga pitao, što bi najradije volio jesti? Okus slobode, ako je moguće. Degustirao bi malo slobodu, ali... Ajde, uživaj u zadnjem jelu. Kako je to uživanje? Kako je to uživanje? Zamislite vi da stavljate ono jelo u usta, ono najdraže vaše jelo, ali to je zadnje što ćeš ikad staviti u usta u životu. Kako to može biti zadovoljstvo? Zato je u vedama opisano da je materijalna sreća uvijek kontaminirana materijalnom nesrećom. Prijetnjom materijalne nesreće. Mogu uživati sa svojim partnerom, sa svojim prijateljem, sa svojom ženom, sa svojim mužem, sa svojim djecom. Ali kad je to uvijek prijetnja da ćemo to izgubiti na ovaj ili onaj način, da će to na neki način biti umanjeno. Sama
sama mogućnost da se to dogodi umanjuje zadovoljstvo. I mi kao ljudska bića, kao duše u ljudskim tijelima, mi imamo kapacitet, nažalost, to razumjeti. Mi smo dovoljno napredni da ne možemo ignorirati prirodu materijalnog svijeta. Ljudsko biće, odnosno ljudsko tijelo, je jedino tijelo koje je sposobno strahovati od smrti. Jeste kaj razmišljali o tome? Niti jedno drugo živo biće nema uopće koncept smrti. Vječne smrti. On boli i neke opasnosti, da, ali vječne smrti ne. I zato životinje mogu tako u miru pasti travu, dok lavovi i tigrovi proždiru jednog po jednog. Jeste kad bili onako u čopor, onako pasom, i onda dođe lav, zgrabi najslabije na neko vrijeme, trče, onda stanu, da, toliko loše, ovdje je fina trava, ali dijete su mi pojeli, dobro, što sad, sad je trava tu. Prije 5 minuta bio je pokolj u našoj obitelji, u našem čoporu, u našoj dinastiji, krdu, jel? Ali to je bilo prije 5 minuta, ko će o tome razmišljati? Sad je tu, ispred nas, zadovoljstvo. I stoga, to nije da oni imaju amneziju, da se ne sjećaju. Oni znaju dobro da je lav tu i da će ih ščepati. Ali ako nije opasnost direktna, ako njegova čeljust ne ide direktno njemu na vrat, životinja generalno, ok, što će sad brenuti? Kad dođe, dođe. To je njihov stav. Nije, naravno, to tako mi razmišljamo, ali tako izgleda kao da oni razmišljaju. U svakom momentu može doći opasnost, smrt, pogibelj, ali sad nije, iz toga. I čovjek ima tendenciju, materializam, znači materialističko društvo ima tendenciju da svede čovjeka upravo na tu razinu svjesnosti. Pusti brigu na veselju, popij pivo. Zapali cigaretu, uzmi tablet. Zaljubi se, pa jedi čokoladu. Postoje rješenja, odi na planine, malo na skijanje, malo na kupanje. Otputuj negdje drugi. Mi trošimo naš život, naš vrijedan ljudski život, pokušavajući živjeti kao životinje, ali zadržati svijest na ljudskom nivou. Znači, želimo živjeti kao životinja, to znači kad uživam, da uživam. Ali da me ne brinu ove druge stvari. Znači, želim biti čovjek, ali želim uživati kao životinja. Neometeno. Bezbrižno. Kao mala djeca, kad ih vidite kako sjede. Ništa on, ništa njega ne brinu. Tako isto je mali psić. Radio se toj zdjelici. Ništa njega ne brine. Reducirani interes za privremeno uživanje. Osjetilno zadovoljstvo, čulno zadovoljstvo. Pardon, nešto mi tu stalo. I tako životinje prožive svoj život. Oni životare. Doslovno to znači životinja. Osoba koja samo živi da bi odživjela. Osoba, da. Životinje su osobe, biljke su osobe, virusi su i bakterije, to sve osobe, samo što su u tako ograničenim tijelima. I to nije nikakva kazna, oni, to su živa bića koje su u prethodnim životima tražili takvu vrstu. Joj, da mi je bar samo da fino ovako, znate ono kad nekad kažemo, da mi je sada ovako kubansku jednu cigaru, jedno dobro njemačko pivo, i tako bi mogao zauvijek. Tako mi kažemo. Tako, joj, sad bi mogao ovako 100 godina. Evo, to nije mala stvar. To je jasno izrečena želja Bogu. Bože, kako moja majka zna rimovati uvijek. Ujutro se meni nije dalo ustajati u školu, naravno. I onda bi ona, Bože, iže, stvori me u riže, da me mati ujutro rano ne diže. Na to meni bilo, stvori me u riže. Aha, ako te pretvori u rižu, onda se ne moraš ujutro rano ustati. To je sve, samo trebaš postati riža. Ali ja ne želim biti riža.
Ja bi bio ovo, ali da me mater ujutro ne diže rano. Ja, da vidimo u ljudskom obliku života, ne možemo izbjeći te patnje. Zapravo je ljudski oblik života najveća patnja od svih tijela koje možemo imati u ovom svijetu. Bolje biti pas i mačka. Bolje je biti šišmiš i bogomoljka. Bolje je biti neki odvratni crv i gusjenica i neka polučevina od bakterije nego ljudsko biće. Ako želimo u ovom svijetu biti osjećam se haj. Onda mozak bye bye mora biti definitivno to. I kao što vidimo tim nižim živim bićima, mozak bye bye. Kako možeš na jednom zidu stajati satima i ništa ne radi? Neka bubica, neki leptivica. Sada, da njim, probajte im staviti malo više topline ili malo više hladnoće, oni se miču. Kad im nije dobro, oni se maknu. Oni potusnu nešto po tom pitanju. Odu negdje drugi. O, toplina izvrsta, kemijski podržaj savršen. I to su svi kukci, insekti, niža živa bića. U meditaciji većinu vremena. Vrlo zadovoljavajućoj i dubokoj meditaciji. I često ljudi zavide, da je meni bar tako. Ja bi isto tako volio, da me neko češka i ja samo cijeli dan. Da bi mogli uživati bez neke brige o materijalnom svijetu. Nije dovoljno imati puno novaca, snažno tijelo, velike grudi, puno obožavatelja. Biti predivan i privlačan, imati sjajnu kosu. Posjedovati cijelo ovako jezero i planinu. To nije dobro. Da bi uživali u materijalnom svijetu, mi moramo spustiti nivo naše svijesti. To je problem. Da bi stvarno uživao. Da bi osoba stvarno uživala u nekim karnevalskim opijačinama, ne može duboko razmišljati. Ne mogu doći sa analitičkog razgovora o filozofiji i smislu života i reći iz toga da sa svim se slažem i idemo se sad napiti. Nekako ne štima, ne želim svoju svijest sada baciti oko dolje. Kad smo o lijepim stvarima razgovarali, kad bi sad mi ovdje kao u nekom baru bili, ja da sam ovako neki zabavljač govornik i sad polako ispijam svoje piće, nakon jedno pola sata bi to bilo pričanje o čemu, vjerojatno najviše o seksu i vicevima i glupostima i utakmici i politici, vi bi se kreveljili sa svojim čašama, ja bi se kreveljio sa svojim čašama i onda bi ljudi rekao super je bilo, odlično je bilo, baš smo zaboravili na svoje brige na par sati. Međutim, ljudi ovdje dođu podsjetiti se na brige koje imamo i ovdje ne stvaramo atmosferu uživanja u materijalnom svijetu. Ne nužno ni patnje, ali svjesnost o patnji. Znači, svjesnost da ne možeš u ovom tijelu toliko uživati. Puno briga. Samo da bi seks imali, evo, Valentino, da bi seks imali, gledajte što muškarci sve danas moraju napraviti. Žene danas uglavnom srede frizuru i čekaj. Da vidimo što će on napraviti večeras. Da li će ga nagraditi bezbrižnim uživanjem. A sad muškarac misli, da li će biti nagrađen bezbrižnim uživanjem. Koliko će morati platiti večeras seks? Što ne bilo jednostavnije da si mignemo negdje na korzu i samo negdje sa strane u mraku ili na svijetlu svejedno tamo kraj fontane. Tako bilo je jednostavno. Zahvalimo se rukom sve, hvala ću. Next! Ja bi još. Životinje to rade, vrlo jednostavno. E, ali ne možemo, mi smo previše svjesni. Previše nam stvari smetaju u ovom svijetu. Previše moramo se udvarati. Da žena mora dobiti poseban jedan osjećaj da je on stvarno zainteresiran i da može računati na njegovu požudu. Da je jako privučen s njom i da će učiniti svašta da dobije nagradu. A na muškarac isto mora biti siguran da kad dobije nagradu, da će mu se svidjeti ta nagrada. Ona mora razgovarati malo, prošetati se, vamo tamo, večera, piće, kino. Komplicirano. I ne mora od toga ništa biti. Žena može shvatiti, a on baš i nema nešto novaca. I on može shvatiti, a to su umjetne trepavice i nategnuti grudnjak. Nije to ono što ja hoću. Toliko muke. Samo da bi imali seks.
da bi uopće živjeli. Osnovni komfort naše egzistencije, znači da možemo račune platiti, hranu. Imamo topli dom sada kad je godin. Da imamo dovoljno hrane tamo gdje je nema. U našem stanu raste hrana. Tako. Znači, da bi imali dovoljno hrane i energije, moramo teško raditi cijeli dan. Kad stignemo onda uživati? Ako muškarac mora raditi cijeli dan da bi zaradio novce, da bi bio privlačan, barem financijski stabilan i uspješan. Znači mora raditi najmanje 8 do 10 sati sigurno na dan. Onda se još par sati mora odvarati ženi. Pa dok on stigne se njoj podvoriti, već je vrijeme za spavanje. Znači čovjek umar. Treba nešto i pojesti isto. Gdje je vrijeme za svo to uživanje? Kada svo to uživanje u materijalnom svijetu zahtjeva toliko rada, toliko muke, toliko nesigurnosti. I zato da bi mogli uživati u ovom svijetu, mi se moramo spustiti na niži nivo svijesti. Odnosno, priroda, zakoni prirode, zakoni ovog tijela i uma našeg, će nas spustiti na nivo životinja. Odnosno, oduzet će nam visoki nivo svijesti. I onda, ako ne želimo imati visoki nivo svijesti, niski nivo svijesti znači automatika. Ne moraš puno razmišljati, podsvijest. Znači, instrukcije o tome kako bi se trebali osjećati, kako bi trebali razmišljati u datom momentu, što da razmišljam o ovoj prostoriji, o ovoj majici, o ovom predavaču, o njenoj kosi. Što da razmišljam o njenoj novoj frizuri, što da razmišljam o njenom repu, o njegovoj majici, o ovoj kameri. Sve to, sve te informacije ne dolaze od nas, nije da mi određujemo. Ok, sad ću o slici ću razmišljati sad ružne stvari. A pogledajte ovu sliku, ali možete o njoj razmišljati ružne stvari? Ne baš, moramo se natjerati na to. A ako ćemo samo pogledati sliku i pitati sebe kako se osjećam dok ovo gledam, to je ta automatika. Ne određujemo mi kako ćemo se osjećati, nego pitamo tijelo kakav osjećaj ovo proizvodi. Onda kada vidim mladu djevojku, onda ću reći i onda će moje tijelo reći tu, dobar osjećaj. Onda ću reći, da, dobar osjećaj. Kada vidim možda neku staru ženu, onda ću reći, nije to za mene. A da li postoji garancija da će mi mlađa žena dati više zadovoljstva nego starija žena? Ne, nema te garancije. I zato je tu ta automatika, da se ja ne moram pitati, analizirati i razmišljati i tako dalje. Da se ne moram misliti šta mi se ono jučer svidjelo. Da li ja volim blitvu više ili špinat ili krompir ili meso? Onda je komplicirano tako živjeti u ovom svijetu. Ne možemo se misliti o svemu. I zbog toga, tako i životinje, one se ne razmišljaju, one samo osjećaju. Možda ako ćete više prišli da odete tamo u put, ako će biti previše giranje. Okay. Čim mi počnemo više analizirati koji je smisao ovoga, zašto je, ali se ovo isplati sada, je li ovo dobro za mene, da li je ovo dobro za tu osobu, da li je ovo pobožno, da li je ovo u skladu sa zakonima prirode, uživanje prestaje. Ili se reducira znatno. Zato je najljepše uživati kao dijete. Nema tog tereta, inteligencije koje imaju odrasle osobe. Mi znamo što nas sutra čeka. To je inteligentno. Životinja koja ne zna što je čeka kad ide po taj sir ili komadić mesa ili nešto. Ona ne zna da je čeka klopka. To je manje inteligencija. Ali kako će uživati u tom siru? Ako taj sir predstavlja prijetnju u isto vrijeme. Tako kako će uživati u toj ženi ako ne privlači ova žena, ali ja znam da je on njen muž i da sad ne mogu ja samo tako zgrabiti, sad bi to kvari uživanje. Ovako kad ne bi, kao životinja sad da smo psi, ja bi samo došao i zgrabio nju, onda bi se on pobunio, onda bi ugrizao njega i šutno ga, jer bi on mene. I to bi bilo to, ne bi uopće bilo nekog razmišljanja. Ja hoću to, a on mi tu smeta, marš, i onda zgrabio nju i to je to. Ono jednostavnije biti životinje. A ti par ugriza, ta bol brzo prođe psima. Njima se isplati dobiti puno ugriza da bi dobili uživanje. Zato što kad dobiju uživanje, životinje stvarno uživaju. Mi toga nismo svjesni, ali životinje uživaju, na primjer, u varenju hrane, slično kao i mi
U grčevima orgazma. Promatrate ih pa ćete vidjeti. To je stvarno veliko uživanje. I zato su oni tako sretni kad dobiju hranu, jer oni znaju što ih čeka. To nije samo da vidite životinje koje imate kod kuće, ni da su one gladne, jadne, izgladnjele. A opet kad dođe hrana, tako su sretni. Zato što je to ogromno zadovoljstvo. Kao narkomani kad im donese diler vrećica. O, super, evo sad ide ono najveće uživanje. Tako kad djevojci dolazi mladić, kad je obrnuto, onda se radimo, bit će večeras uživanje. Što se događa? Što više želimo uživati u materijalnom svijetu, to naša svijest više postaje podsvijest. I mi smo pod kontrolom materijalne prirode. Što više želimo uživati materijalnu prirodu, umjesto da je mi kontroliramo, ona nas kontrolira. Što više želimo uživati drogu, što više uživamo u drogi, to smo više pod kontrolom droge. Zanimljivo, droga je mrtva stvar. Kako ona nas može kontrolirati? Ako želiš uživati u mrtvoj materiji, ako želiš uživati u neživoj materiji, znači želim uživati u njenim grudima, a ne u njoj kao osobi. Želim uživati u njegovim parama, njegovom autu, a ne u njemu kao osobi. Želim uživati u ispijanju alkohola s njom, a ne u njoj kao osobi. Zato što ja ne znam ko je on kao osoba, ja znam naziv njegovog tijela, ali ja nemam pojma ko je on unutra. Ne znam ni ko sam ja unutra. Još uvijek otkrivam. Kako možemo onda imati interakciju s osobom? Kako možemo imati osobno zadovoljstvo? Pravo, duhovno, osobno zadovoljstvo? Ne možemo, dok god se koncentriramo na mrtvu materiju. Tijelo, koliko god da izgleda živo, u stvari bez nas je mrtvo. Samo po sebi nema razlike između materije oko nas, znači izvan našeg tijela, i materije koje se zove naše tijelo, to je sve vanjski materijalni svijet. I to je problem. Znači, što više želiš uživati, to ćeš više biti na nižem nivou svijesti. To zapravo onda nema onih kvalitetnih uživanja, nego životinskih uživanja. Znači, možeš uživati u punom želucu, u seksualnom zadovoljstvu, pražnjenju ili punjenju. Možeš uživati u nekoj intoksikaciji, spavanju. Spavanje je vrsta intoksikacije također. Što više spavamo, to smo više intoksicirani. To smo na nižem nivou svijesti. Ljudi koji vole puno spavati, obično su, uvijek spavaju na neki način zapravo, je li tako? Ste primijetili to, ljudi koji vole puno spavati, oni zapravo su uvijek u polu snu nekom. Treba im uvijek 6 kava da dođu sebi, bude se tek u 2 sata, i onda dok dođu sebi, prođe još nekoliko sati i onda su tek na večer cijelu noć aktivni. To nije visok nivo svijesti. Tu se, čak i ako osoba ne želi to, priroda će pogasiti određena svjetla u našoj svijesti. Ako što se više trudimo biti sretni u materijalnom svijetu kroz tjelesne podražaje, a to je jedini način da budemo sretni u materijalnom svijetu, to će naš nivo svijesti biti niži. Što je naš nivo svijesti niži, to nas je lakše kontrolirati i mi postajemo kao životinje. Zapravo, umjesto da uživamo, na kraju patimo. Jer za ljudski oblik života nije namijenjena niža svjesnost. Mi odmah počnemo žestoko ispaštati i naše tijelo se degradira, deformira, razboljeva i tako dalje. A da ne govorimo o našem umu koji je izuzetno osjetljiv. Ljudski um, muški i ženski. Nema tu da su žene kao osjetljivije, nježnije. Ne po tom pitanju, kad se usporedimo sa životinjama, samo sa životinjama, mi smo tako osjetljivi mentalno. Nama mora filozofija odgovarati da bi mi uživali. Mi moramo imati pravilan filozofski stav da bi mi uživali. Onaj krkan koji opljačka jadan narod na brzinu poljeti niskoklasni radnik koji se domogao novaca ili prilike da se domogne. Onda bi uživao u svojoj aktivnosti eksploatacije drugih. Kad vidite, koliko, posebno u turizmu, kako naši ljudi vole eksploatirati onako. To je stvarno ružno. I svoje, i tuđe, i sve će. I neće samo, kao strance ćemo malo ugulit, pa ćemo našima dati. No, strance ćemo ugulit, pa ćemo naše ugulit, pa ćemo meni dati. No? I da bi mi to opravdali, da bi mi uživali u tome, da bi čovjek ponosno išao sa svojim novim Audijom ili Mercedesom, on mora to sebi u glavi opravdati. Kako opravdati to?
Kako upravljati eksploataciju? I drugi to rade, pa tako? U Hrvatskoj je to tipično. Šta? Ja još koliko su ovi prije krali, ja sam još super, budite zahvalni. Trebate mi dati još jedan mandat jer ja manje kradem. Ali kradem, normalno da kradem. Ako neću ja krasti, krasti će vas neko drugi, zato budite sretni da vas ja kradem. Zamislite silovatelja koji govori ženi koji siluje. Budi sretna da te ja silujem, da te moj brat počne silovati, tek bi onda stradala. I onda žena, a okej, okay. Onda hvala. Koji nivo svijesti to treba biti? Koliko inteligencije i znanja moramo pogasiti ili uopće ne imati da bi mogli opravdati eksploataciju drugih na bilo kojem nivou? A bez eksploatacije drugih mi ne možemo u materijalnom svijetu stvarno biti uspješni, materijalno uspješni. Kad kažem materijalno uspješni, mislim ono, kako mi mislimo šta je to uspjeh na neki alternativan način. Ok, to da. Uspjeh u tome koliko si moralan, koliko si pomogao drugima i tako dalje. Ali to nije... U materijalnom svijetu od toga nećemo biti jako uspješni, možemo biti časne sestre i popovi i raditi u Crvenom križu ili biti neki filantrop, eventualno ako imamo puno novaca već od samog početka pa možemo taj novac davati. Ali materijalni svijet je stvarno takav i materialisti jesu u pravu. Ako hoćeš uspjeti u ovom svijetu, ne možeš misliti na druge ljude, moraš misliti na sebe. Na druge ljude misliš samo kako ćeš im uzeti. A da je sve po zakonu, mislim u smislu da te i čak i ako nije po zakonu, da osiguraš da te niko ne uhvati. To je pa onda. U materijalnom svijetu teško je, čak i po zakonu. Evo, slijedi zakon i kako ćeš proći? Čak i u Americi, gdje je kao jako je teško izbjeći plaćanje poreza, jel? Ma svi tamo izbjegavaju. Svi se trude na neki način prijaviti više troškova samo da bi imali manje poreza. Jer kad bi sve plaćao, kad bi sve radio po standardu, kad bi sve bilo onako kako smo se dogovorili, onda stvarno niko ne bi previše, niko ne bi stvarno uživao. Ovako, barem imamo neke ljude, znači eksploatatore, mafijaše, bogataše, kriminalce, koji, eto... Daju nadu. Daju nadu, da. Eto, bar on uživa, vidiš. Onda. Ako može, on mogu ja. Ako može, on može, mogu ja jednog dana. Viš, ima sreće, samo se treba para, treba znati, treba biti bitanga. Treba biti pametan. Treba biti pametan, jel tako, vidiš, treba biti pametan. Ne pomagati drugima, nemoj, što me briga za radnika? Što me briga za ovo i za državu i za sve? I od kako sam počeo tako misliti, odjednom više novaca na računu. Ha, vidiš, ako ima Boga, Bog mi sad od gore govori, nastavi tako dalje. I ja ću ti dati para. Što mislite, kako kriminalci? Recimo, da smo danas išli u crkvu ili negdje, da smo meditirali jako satima i baš onako bili posvećeni meditaciji Bogu. I onda krenemo, vraćamo se kod kuće i nađemo na cesti 100 eura. Ili možda sveža, 5000 eura. Jel bi pomislili da vam se Bog nagradio? Da, ono, Bože, hvala ti, baš mi je to trebalo. Ovo je od tebe, 100% od tebe. Okay? Sada kada neko eksploatira ljude i onda mu novci sjedaju na račun i to ne 100-200 eura ili 500 eura, nije tisuće, desetke tisuća, stotine tisuća eura. Što misliš, šta ta osoba misli o sebi i svom odnosu sa Bogom? Ja sam, evo još koji milion i praktički sam Isus Hrist. Vidi kako me Bog voli. Da me ne voli, da on ovo ne odobrava, oduzeo bi mi. Jer mi svi znamo da je Bog sve mogući. I stoga, ako on ovo ne odobrava, onda će mi stati na rep. Pa neka mi stane na rep. Ali vidi, sve više para, sve više prilika, sve više mogućnosti, sve više kontrole. Ja radim dobro. Nema ništa loše ovo. To je zakon svijeta. Jači pobjeđuje. Slabiji služi jačega i gotovo. To je tako svugdje. Mi okrenemo se, pogledamo, kažemo, je, to je tako. Znači, Bog to isto traži od nas. Znači, uzdaj se u sebe i u svoje kljuse. I onda degradiramo svoj nivo svijesti, na nivo svijesti životinje. I onda možemo uživati samo isključivo u nižim strastima, u nižim tjelesnim porivima. I kada smo na tom nivou, sada dolazimo do zaključka, znači kada smo na tom nivou da možemo uživati, znate onaj primjer, pršut na čelo, piva i cigareta, onako vidimo, pred televizijom, pred milionima ljudi, on će pokazati kako je sretan s tim. Kako uopće ga nije sram. Ni najmanje sramote nema da dođu u sabor i onda tamo po onim tabletima
gledaju gole žene i dopisuju se. A novinari ih snimaju. Nema srama nekog. Kako vas nije sram? Neka objavit ću ja u novinama. Reći ja policiji. Sve isti krkani. To je jednostavno ta moda. Jedino što moralno postoji u današnjem svijetu je potreba ljudi da ne budu uhvaćeni na djelu. To je sve. Tu nalazimo moral. Kod ljudi koji bi rado napravio neki prekršaj, ali ne smiju. Ja bi najradije vozio do Rijeke 160 na sat. Moj auto baš lijepo podnese tu. Da nema tih kamera i te policije, onda bi ja vozio 160. Ali bi onda vozio ja i još stotinjak budala kao što sam ja. I onda bi to bili projektili. I svako toliko bi eksplozija. To ne bio sudar u kojem odleti retrovizor. To bila eksplozija. Od koje nastane krater i ne može se tuda više prolaziti. Ovdje počiva i ona, ovdje počiva onaj koga više nema. Kakud mi? Daso. Budala. Broj jedan. I stoga, zato policija trenira strogoću. Jel? Da ne bude baš kako ja hoću. I hvala im na tome. Iako mi ih nije drago vidjeti, jer znam da ću nekad htjeti malo... Da mi oni smetaju to. Ako kad se nalazimo na tom nivou svijesti, znači kad želimo uživati stalno, kad želimo neku vrstu sreće, zabave, neku vrstu grickanja, neku vrstu stimulacije uvijek, onda gubimo pravo na intuiciju. Znači, mi se tu odričemo intuicije. Jer, prema vedskoj definiciji, intuicija i instinkt su sinonimi za podsvijest, odnosno stanje podsvijesti. Tu opisujemo kvalitativno stanje podsvijesti. Kada neko kaže, ako neko ima dobru intuiciju, znači da ima izuzetno čistu podsvijest. Ali izuzetno očišćena podsvijest i transformiran karakter više ne pripada domeni podsvijesti. On više nije podsvijest, nego postaje ono što bi trebalo biti, a to je nadsvijest. I to je ono što u vedama se opisuje. To je ono što mi jesmo. Nad svijest. Mi smo energija koja je iznad, odnosno superiorna je, po svemu ovom tijelu za kojeg mi mislimo da smo mi sada. Mi mislimo jasno ovo tijelo. No, ono što si ti je daleko superiornije tom tijelu. Kako superiorno? Isto kao što smo mi superiorni mobitelu, na primjer, kao smartphone. Stvar bi ga trebali zvati smart person, stupid phone. Tako bi ga trebali zvati. Mi smo pametni, a telefon je glup. Telefon nikad ne može biti pametan. To je ono, ako je telefon pametan, što sam onda ja, koji sam ga stvorio? To je nekako više hvalisanje sebe, više pametan telefon, ali mi smo ga napravili. Ako ja robotu kažem, jeste kad pokušali upravljati sa mobitelom preko Google Assistant, kad mu kažete, hey Google, i onda se on upali, i onda te pita šta hoćeš, i onda mu kaže, otvori kontakte, i onda on otvori kontakte. Nazove tu i tu osobu, onda on nazove tu i tu osobu. I onda ćemo reći, kako je pametan, kako prepoznaje moj glas. Ali nije tako pametan. Ja mu moram reći, zovi ženu. Oprosti, nisam razumio. Zovi ženu, zovi broj dva. Dok se ja sporazumim s njim, ja znam jednu stvar. Da on mene ne razumije stvari. To je algoritam, to je program, to nije stvarno inteligencija. Umjetna inteligencija nije stvarno inteligencija. Virtualna stvarnost znači nestvarno. Znači, nepostojeća, iluzija. Tako umjetna inteligencija je zapravo stvarna glupost. Nema ništa gluplje od računala. Ako znate kako računala funkcioniraju, nema ništa gluplje u ovoj našoj kreaciji od toga. Pametniji je plug od računala. Ima bolju funkciju. Od samog početka je to inteligentnija naprava. Računalo je doslovno rupica kroz koju ili prolazi struja ili ne prolazi struja. Na tome se zasniva cijela priča. Ja? 0 i 1. Znači ima struje, nema struje. Gasi se i pali se. Na monitoru vi ne vidite slova i slike. To su tisuće malih piksela koji se upale ili ugase. Ili propuste više struje ili manje struje, pa pokažu jednu boju ili drugu boju. To nema inteligencije, kompjuter ne zna što pokazuje. Tako da je
Materijalna inteligencija je zapravo niži nivo svijesti. Mi se tu stavljamo pod kontrolu nekog drugog. Neko koji ima mrvicu višu svjesnost nego ja, upravljat će s nama. I to možemo vidjeti. Muškarac, snažan, zreo, inteligentan, ima svoju firmu, ima, ide na gym svaki dan, ima mišiće, i ide na bicikliranje i super vozi auto i bavi se isto oružjem, puška. Baš ono pravi, praktički ratnik, može biti, zarađuje lijepe novce i sve. I pojavi se žena sa malo užim tajcama i ode pamet. Mozak, bye bye. Kako je to moguće? I uzme mu sve pare ta žena. I onda ide sa ključevima njegovog auta, njegovim karticama, i onda pokazuje svojim frendicama, sad vi meni kažete koja je pametnija od njih. Ona je pametnija i u društvu s ome će ona biti pametnija od njega. Ja, možda on zarađuje hrpu para, možda on vozi odličan auto, možda je on dobro povezan, ali mu je ova žena uzela sve, sad sve njoj daje. Zašto? To malo seksa. Ok, to nije inteligentan muškarac. To je muškarac kojeg je lako kontrolirati. Znači, samo malo pokažem, ispupčam ili malo sakrijem i on se ponaša onako kako ja hoću. Gdje je tu inteligencija? Kako je to inteligencija? I onda ćemo mi reći, ja jednostavno nešto iznutra, neki glas me tjera. To je instinkt. Znači, razlika između intuicije i instinkta je da je instinkt podsvijest vođena ljubavlju, dok je instinkt podsvijest obremenjena strahom. Znači, podsvijest koja je očišćena od straha više nije podsvijest. U njoj se nalazi taj božanski glas, odnosno sam Bog se nalazi u našoj takozvanoj podsvijesti. Neće Bog htjeti biti podsvijest. Zato dogod je naša svijest podsvijest, nećemo prepoznati glas Boži. Ali kad naša svijest postane nadsvijest, onda čujemo Boga da nam stvarno govori. Onda čujemo savjete iznutra koji su fenomenalni, koji su savršeni u svakom pogledu i u svakoj situaciji, čak i ako mi nismo svjesni zašto. Onaj glas će nam reći to. Ali ako smo istraumatizirani, nepravilno odgojeni, i ako imamo želje koje su materijalne, a imamo želje koje su materijalne, ništa od nadsvijesti, ništa od glasa Božjeg, mi onda slušamo naš instinkt. A instinkt je unutarnja vođenost strahom. Bez prijetnje instinkt se ne javlja. Majčinski instinkt. Kada se javlja? Kada je dijete pod nekom prijetnjom. Ili mogućnosti prijetnje. Ili ako majka vidi prijetnju, onda joj se javlja onaj, nešto mi je reklo unutra da sklonim dijete. I stvarno se onda nešto dogodilo, palo je nešto u tom momentu, ili auto prošlo. A? To nije intuicija, to nije ženska intuicija. Intuicija nema straha u sebi. Intuicija je vođenost ljubavlju. Znači, nema prijetnji. Nije došla instrukcija ili znanje zahvaljujući određenoj prijetnji, nesigurnosti i strahu. Instinkt je izuzetno potreban. On omogućuje divljim životinjama da prežive. I isto tako da ne prežive. Tako instinkt je uvijek 50-50. Na njega ne možemo računati. On dobro dođe ako nema ništa drugo, ali na njega ne možemo računati. On će nam ponekad dobro reći, ponekad će nam užasno reći, ali će osjećaj biti i dalje onaj intenzivan. Neki strah, nešto me odbija. I s tim, na primjer, ja osobno imam najviše problema kada radim s ljudima privatno, kad imamo osobne razgovore, kako pokušavamo ući u podsvijest. I onda ljudi kažu, ok, tebe ću slušat, tebe sad slijedim, ti mi budi mentor, ti mi budi učitelj. Da je to bar tako lako. Kad bi tako, barem svi mogli. I onda ja dam određeni savjet što bi trebao napraviti u određenoj situaciji. I osoba jednostavno nije sposobna to napraviti. Previše se bojim. Nisam navikao tako reagirati. Ne mogu, strah me. A ja kažem, to je to. Dok god ne ideš protiv svog instinkta, nikad nećeš upoznati intuiciju. Nikad nećeš osjetiti intuiciju. Intuicija je prirodno vodstvo. Nema straha, nego više sve nekako logično. A, okej, onda to. Čak i ako postoji neka prijetnja, rješenje koje nam dolazi intuicijom je uvijek nekako logično, smireno, jasno.
Intuicija nam dozvoljava da jasno vidimo stvari, da prodremo u samu srž problema, da shvatimo koji je korijenski uzrok problema. I kad znamo koji je korijenski uzrok problema, onda je rješenje uvijek prihvaćeno sa mirnoćom. Ona je primjer iz moje prve knjige, ako nas boli trbuh želudac, a ne znamo da je to od nečiste vode, onda smo uznemireni, šta je ovo, od čega je ovo, onda mislimo, jel to zbog propuha, onda prvo propuh ide, no? Jel to možda zato što sam krivo sjedio, jel to zato što si me ti čvrgnuo u trbuh prije 7 dana, ili možda sam na trbuhu spavao, ili sjedio sam previše ovako, onda mi počnemo praktički, sami sebi zvučimo glupo, ali kad ne znamo šta je, onda tražimo na taj način solucije i nismo sigurni. I strah je prisutan. Neznanje, nesigurnost, neodlučnost. Sve nešto ne. A upozorenje je i dalje tu. Instinkt govori nešto nije u redu. Ali vidite, kod duhovnog napretka, instinkt je najveća prepreka. A ako budemo slušali svoj instinkt, dok idemo duhovno napredati, mi nećemo napredati niti koraka. Jer mi moramo napraviti, vrlo često, na duhovnom putu, stvari koje su protiv našeg glasa unutra. A to, mi se vježbamo slušati taj glas, pa bio on pravo ili krivo. Ja ne mogu protiv sebe. To je ono što ćemo reći učitelji. Joj, to mi je previše, nekako imam ošće kao da idem protiv sebe, ako tako idem reagirati. Naprimjer, do jučer si svom mužu uvijek odbrusila kad bi bila neka svađa. A sad ti učitelj kaže, nemoj mu odbrusiti, nego se ispričaj, čak i ako je on u krivu. O, ma kako, ne ide, jednostavno srce ne da. Ali ja mislim da je to krivo i on mora znati da radi krivo i ja mu moram reći i to bi bilo zlo da mu ja ne kažem. Tako na taj način naš instinkt nam zapravo pokušava spasiti život, pokušava nam spasiti tijelo. Mi kad vidimo da nam prilazi autobus, mi ćemo se prestrašiti, pa ćemo se skloniti. Instinktivno smo odskočili negdje. Ali čisto tako, recimo, ljudi će instinktivno stisniti kočnicu kad ne treba stisniti kočnicu. Ili instinktivno će zavrtiti volanom u lijevo kad treba u desno, onda će reći jednostavno sam instinktivno to napravio. Aha, znači tvoj instinkt baš nije dobar. Tako instinkt se vježba, kao vojnik, kao životinje. Pogledajte kako se oni vježbaju od samog početka sa svojim roditeljima. Vježbaju opasnost i onda ih sa roditeljima idu, znači životinje, i onda roditelj ovako se sam napne. I sad, mladunci, oni ne znaju šta je problem, što se vidio. Samo znaju da je roditelj napet. Ako je roditelj napet, moram i ja biti. Onda se i oni napnu. I onda nakon nekog vremena počnu shvaćati, aha, zbog čega je bilo frka. Čuju zvukove razne, onda roditelj upozori. Čuješ ovo? E, frka, bježi. A šta je to, mama? Ne pitaj, samo bježi. Drugi put kad to čuješ, ne pitaj, samo bježi. Moguće je da životinje nikada ne upoznaju svoje lovce i svoje napadače. Stvarno. Šta to mene hvata? Nešto od gore, nešto crno, strašno, sjena. Jel? Kada zeko bježi od sove ili od jastreba nekog orla. Je baš oni dolje u svojoj jazbini proučavaju fotografije. Vidite, ovo je suri orao, on leti 60 km na sat. Stoga morate trčati 65 km na sat. Ovo je čelavi orao, ovo je srpski orao, voglavi, ovo je hrvatski orao, istrebljen. No, ja sumnjam da to životinje rade. Kako se mravi pripremaju da ih mi poplavimo sa vodom i da ih raskopamo? Nemaju, oni nemaju uopće nikakvu taktiku. Oni ne poznaju svog neprijatelja. Oni poznaju samo neprijateljski osjećaj, to je sve, instinkt. I oni o tome ovise kompletno i nekad ih to spasi, nekad ih to uništi. Ako ne bi se trebali hvaliti sa svojim instinktom, za čovjeka to nije nešto što će nas naprijediti na duhovnom putu. Neće uopće. Naša ideja da pobjedimo instinkt. Kada se recimo ostavljamo alkohola, cigareta, mesa i sličnih stvari, onda instinktivno
posežemo za hamburgerom, za cigaretom ili kako su to teške navike. Instinktivno, jednostavno, treba mi. Ako sad to ne napravim, neću biti dobro. Okej, to trebamo priznati svom instinktu. Kužim te, da, razumijem, jo, je teško mi sad. Ali ne mogu mu sad odgovoriti. Ne mogu mu reći da, evo ti, jer onda će još veća navika biti sutra, još teže će biti sutra. Onda kad odgađamo nešto, što mi radimo? Ne odgađamo mi ništa. Ne postoji odgađanje. Naprimjer, ako imamo lošu naviku, pijemo alkohol i želimo se toga ostaviti, ali odgodimo to za sljedećih mjesec dana. Ne, nisi ništa odgodio, nego si sad pojačao tu naviku. Sljedećih mjesec dana ti ćeš umjesto da se skidaš toga, nastaviti dalje s tim. Stoga je tvoja navika jača, tvoj instinkt je snažniji, teže ga je ne poslušati. Svakog dana, u svakom pogledu sve više napredujemo. U svakom pogledu, svakoga dana. To nije mantra za one koji rade na sebi, nego je to mantra za sve, za sva živa bića. Sve što radiš u svakom trenutku samo ti je trening, tako da to možeš u idućem trenutku napraviti još lakše. I ako se vježbaš svaki dan psovati ljude i vikat na njih, čak i ako imaš razloga, onda će ti puno teže biti prestati to raditi ljudima, onda kad nema razloga. Kao što ljudi koji psuju, inače zato što imaju najvjerojatnije stresan život i na taj način imaju interakciju, oni kad nema stresa i interakcije, psuju. Jeste to primijetili? Da ćemo psovati čak i kad je lijepo sve. Čovjek će opsovati i reći kako je danas lijep dan. Opsovat će majku i oca, valjda da skrene pažnju sebe ili da pokaže koliko je to intenzivno što osjeća, reći pogledaj ovaj zalazak sunca. Majku i oca i sve po spisku. Čemu to? A navika, kad ja nekad ljudima kažem tako, na predavanju neko postavi pitanje, nekad je onda zna opsovati, onako, iz poštapalice, onda ja obično ništa ne kažem, ali ponekad znam reći, jel može samo bez psovke ako osoba malo pretjera, jel, da nije neugodno baš svima. I onda se osoba uhvati kao, prosti, kasnije bude neugodno, uopće nisam bio svjestan, to mi nekako instinktivno. Ma da, naravno, da. A to je taj problem, vidiš, i kad nema potrebe, mi se ponašamo kao životinje. Mi se ponašamo na nižem nivou svijesti. I onda kad to nije uopće potrebno. I onda kad nam ne treba cigareta, mi je palimo. Pušači jako dobro znaju da većina cigareta koje zapalimo uopće nisu potrebne, uopće nisu poželjne, nego više ono, da, tu je, neka je navika. Stvarna ovisnost je možda 3-4 cigarete na dan. Baš onako kad ono zažeže, ako već stvorimo tu ovisnost. Ili alkohol. Ovo ostalo je samo mentalna navika. Podsvjesna navika. I stoga ono što trebamo napraviti da bi se riješili utjecaja podsvjesti, da bi se riješili dominacije instinkta, mi moramo čistiti svoje traume. Moramo se izlagati situacijama koje pobuđuju nama taj instinkt i tu želju za obranom i olakšanjem. Sad ona tu me gleda i ja, meni to izgleda kao krivo gledanje. Ja ću sad odmah, zato što mi je sad napetost, znate kada se ovako neko gleda, onako čudno, stvara se napetost, posebno ako smo navikli na takvu vrstu prijetnje. I sad ja ću, umjesto da se gledam, umjesto da je mignem ovako, šta mi gledaš, ja ću početi misliti kako da se obranim od nje. Ovo je sad neki napad, jel bi mogao biti napad? Ako bi mogao biti napad, onda sam budala ako se ne obranim. On će, šta ti gledaš tu? Onda ću ono maknuti pogled, onda će reći, aha, vidiš, dobro sam napravio. Viš kako sam ja snažan i moćan. Teško je maknuti se od toga, teško je odustati od toga. Teško je reći sebi u krivu si. Kad si do sada jahao na tim manama, u stvari, na tim slabostima, lošim navikama. Stvarno je teško tome reći ne. Nema govora. I ako pokažemo slabost na duhovnom putu, svi je imamo. I zato smo bez učitelja i bez društva drugih koji nisu toliko slabi. Koji, čak i ako imamo isto ljude koji imaju slične probleme kao i mi, opet je nekako lakše. Jel da, nekako je lakše dijeliti muke. Tebi se isto teško odreći toga, meni isto, ajmo malo pričati o tome, kaži mi šta ti radiš, pa kako tebi, da, meni isto to. Možda ćemo se inspirirati, da se riješimo toga još više. A ne da podržavamo se, ko šiša to daj, samo jednom se živi. Tako životinje razmišljaju, samo jednom se živi. Mislim, ne razmišljaju, ali tako žive. Šta ću se ja sad mislim, brigat kad ću sutra već biti mrtav. I stoga pijmo sada, braću.
dok ne svane zora, jel? Tako je. Instinkt ne komunicira sa Bogom. Instinkt je komunikacija sa tijelom i prijetnjama koje dolaze prema tijelu. I zato bi se trebali moliti ne za instinkt, ne za upozorenje. A Bože, daj mi upozorenje, upozori me to. Ne želim živjeti takav život. Ja želim živjeti život ljubavi, a ne straha. Ali da bi mogli doći do toga, sam Krišna u Vedama, sam svevišnji gospodin u Vedama kaže, imam uvjet za tebe. Ako želiš da te intuicija vodi, drugim riječima, ako želiš da te Bog vodi kompletno, to nisi onda ti, intuicija nije tvoj glas. Nije ni instinkt. Instinkt je glas ega. A glas materijalnog tijela, koji kaže, ajme, gdje je frka, gdje je prijetnja, kako ću sad ublažiti ovu patnju, kako ću povećati ovo uživanje. To je ono cijelo vrijeme naš um i naše tijelo razmišljaju da li je ovo uživanje i kako mogu dobiti uživanje, kako izbjeći patnju, kako dobiti uživanje. Sad ovo mi je patnja, to mi se više sad drugu novu staviti. Za tim mi patimo cijelo vrijeme, za tim mi tragamo u materijalnom svijetu. Da ne bude nego da bude I onda vidimo životinje, kad konačno ta živa bića dobiju to tijelo životinje, onda ono konačno ne razmišljaju više. A mi, eto, moramo muku mučiti kako ću platiti rentu i onda moja žena je napeta, ne može imati seks večera sa mnom opušteno ili razmišlja o tome zato što je prijateljica rekla nešto grubo i uvredljivo i ona je sad napeta danima i ne može mi ni zagrliti kako treba i... Znači, jedna riječ neke osobe ti pokvari seksualni život u sljedećih mjesec dana i više. Ne shvaćate koliko smo osjetljivi i kako nismo namijenjeni za ovaj svijet. Nismo namijenjeni da uživamo, kao što Lamborghini nije namijenjen da se kroz šumu vozi. Nećemo daleko dogurati dvije grančice da zapnu unutra i on staje, gotovo. 250.000 eura košta. Ali on je namijenjen za određenu svrhu. Taj auto ne smijemo čak ni sporo voziti. Polupat ćemo motor, otkazat će motor, zamislite to, ako pre sporo vozite 20 na sat, vozite nekog Lamborghini od 400, 500, 600 konja, 1000 konja, pokvarit će se. Mislim, dizat ćemo, otkazat ventile, ne znam nija šta sve. Moramo stiskati gas malo jače, on je namijenjen za to. Tako isto i ovo tijelo, moramo ga stisniti malo jače, ne smijemo se opustiti i čekati da mi materijalni svijet da uživanje. Mi ne možemo u svijetu uživati. Mi se trebamo baviti drugim stvarima. Uživanje koje dođe, dođe samo po sebi. Kad pojedemo, kad popijemo, kad legnemo, odmorimo se, uživanja će doći samo po sebi. Kad dođe uspjeh neki, kad dođe pohvala neka, ljubav od nekoga, neko davanje, osjetit ćemo zadovoljstvo, naravno, i to svaki dan. Ali živjeti za to, truditi se to pojačati i po svaku cijenu izbjeći svaku patnju, onda moramo živjeti kao životinje, odvojeni od Boga, odvojeni od njegovog glasa. Jedino što nas onda vodi kroz život je naša karma. Drugim riječima, bit će ti onako kako si radio u prošlom životu, a ne kako radiš u ovom životu. I tako ima toliko ljudi koji su pošteni, a loše im je. Ima toliko ljudi koji su nepošteni, a kao dobro im je. Zato što oni ne uživaju, niti ispaštaju posljedice onog što su radili u ovom životu. Jer u ovom životu su možda pošteni, više on je cijeli život pošten, a vidi Bog mu nikad ne da ima para, da ima sreće, djeca mu umiru. Dobar čovjek vidi djeca mu završila na drogama ili tako nešto, a vidi ovaj mafijaš stalno pljačka ljude i sad mu je dijete u saboru zastupnik i ima besplatan život na račun poreznih platiša. Kako je to moguće? Ljudi izgube vjeru i ljudi misle da Bog ne postoje. Ako on postoje, on vidi sve to i dopušta sve to. Onda čovjek ima pravo uživati kad ti dođe recimo isplata poreza. Kad dolazi isplata poreza? Ja ne znam. Sljedeće godine. Ne, u kojem mjesecu svake godine? Po prezimenu. Znači, jednom godišnje... Je li uvijek u slično vrijeme dođe tvom prezimenu? Ne baš. Ali blizu negdje. Neće umjesto u prvom mjesecu doći u 12. Neće u prvom mjesecu doći. Toliko razlika. I sad, recimo, dođu nam te pare i mi ja se ne sjećam kad sam ja zaradio i vratio ih nazad poreznu. Ja se ne sjećam kad sam ja radio za ovo. Jučer nisam preključen, nisam zapreključen, nisam govorio. Šta je ovo? Radili smo prije. I to je najslađi novac koji dođe
kasnije, onako, radili smo za njega i onda dođe isplata, onako, božićnica, neki bonus i ono, tako isto je on životu, mi uživamo ili ispaštamo ono što smo radili prošlo. I mi, ljudi, sa materialističkim pogledom na svijet, se ne slažu s tom filozofijom. Zašto ja sad moram nešto iz prošlog života čega se i ne sjećam? To nije fair. Kako misliš nije fair? Jer se sjećaš da li si pravo ili nisi pravo zube kad si bio mali? Ne sjećaš se. Ali ako nisi, kao na primjer ja se ne sjećam da nisam pravo zube kad sam bio jako mali. Jer zbog toga što se ne sjećam, apsolutno moram onda imati dobre zube. Zašto su mi zubi truli? Zašto moram trošiti na zubara? Pa nisi pravo zube. A ja se toga ne sjećam. Sad ih perem. E, ali to mi je dovoljno. Znači, akcija ima svoju istu i suprotnu reakciju. I ono što je potrebno da se reakcija dogodi je vremenski period. Što je neka aktivnost urađena na nižem nivou svijesti, to treba više vremena da dođe reakcija na to. Ste znali za to? To je zakon karme. Znači, kada osoba izvrši neku aktivnost u visokom stanju svijesti, znači svjestan je toga što radi, reakcija odmah dođe. Jel to ima smisla? Ako si svjestan, reakcija je veća, jača, intenzivnija. Jo, naravno, to je tako i u zakonu, čovjekovom zakonu. Ali ako nisi svjestan što radiš, onda kad bi reakcija došla odmah, mi ne bi mogli biti nesvjesni. Mi bi onda uvijek bili svjesni. Ovo mi je od ovoga, ovo ne bi smio ovo, ne bi smio ono. Nikad ne bi mogli biti materialiste. Nikad ne bi mogli uopće biti u ovom svijetu. Sve nam bilo jasno, kao aha, aha. Tako da bi bili u iluziji. Nas vrijeme mora dijeliti od reakcija koje dobijemo. Tako da mi kompletno zaboravimo da smo to ikad radili. I onda kad dođu reakcije, mi imamo krivi pogled na njih. Više nema Boga, ili ona je nepravedna pa mi ne da, ili on je nepravedan pa mi daje ovo. Na pogrešan način zaključujemo zašto je ovo ovako, ono onako. I tako živimo u iluziji. I zbog iluzije mi radimo takozvana iluzorna djela. Znači sve što napraviš kad si u iluziji se zove iluzorno djelo. Djelo u iluziji se inače naziva griješno djelo. Griješno znači toliko pogrešno. Je apsolutno sve u vezi toga pogrešno. Kao kada dijete gleda avion. Recimo dijete godinu dana skuži avion u zraku. Da li mi mislimo da dijete pravilno razumije što vidi? Prvi put vidi avion. Nope. On misli da je to neka ptica. Ako uopće i zna šta je ptica. Ali recimo da je vidio pticu, on će najvjerojatnije misli da je to ptica. On nema veze sa pticom. Ništa što malo dijete razmišlja nema smisla i logike za odraslu osobu. Srećom, pa ne upravlja se svojim životom. Djetetu je to dopušteno, da bude u iluziji. Jer ne upravlja se svojim životom. Mi upravljamo, odnosno trebali bi upravljati se svojim životom, stoga ne smijemo biti u iluziji. Mi donosimo kardinalne odluke, velike, velike odluke, koje nas mogu odvesti u totalno lošem smjeru u životu, koji ne možemo onda zaustaviti, odabir. Odabir partnera, odabir mjesta boravka, odabir ishrane koje imamo, društva, prijatelja. To će sve utjecati na naš život da bude ovakav, a ne onakav. I zbog toga se mi trudimo da svoje traume svedemo na minimum, tako da ta buka strahova i prijetnji i nesigurnosti da se što više smanji. Tako da možemo čuti tu duhovnu frekvenciju unutar sebe, glas ljubavi. I samo trebamo paziti da ne zamijenimo taj glas ljubavi kao da je to moj glas, da sam ja taj pametan unutra. Ne, to je Bog. Biće bez kojeg ne možemo egzistirati, bez koje kao zraka sunca ne može bez sunca. Ona može putovati daleko od sunca i ugrijati daleka područja koja su daleko od sunca i dati svjetlo tami koja je daleko od sunca. Ali ako sunce nestane, nestaje iz zraka. Ona je potpuno ovisna o suncu. Ali dok god je ovisna o suncu, ona može, da tako kažem, po navodnike, neovisno putovati. Ne mora biti na suncu, ona se može odvojiti od sunca. Ona stvari nikad nije odvojena od sunca. Je li tako? Nema neki lanac između njih, ali je poveznica očita, jel? Ako bi mi trebali zrakama naše svjesnosti, mi trebamo biti svjesni ko smo mi, gdje se nalazimo, da je Bog prisutan u nama i u svim živim bićima i u svakom atomu. Znači, biti svjestan toga u svakom momentu kad donosimo neku odluku. Kad donosimo odluku za uživanjem ili odricanjem od uživanja.
kada donosimo odluku za bježanjem od patnje ili prihvaćanjem neke patnje. Nije uvijek dobro da pobjegnemo od patnje. Nije uvijek dobro da hrlimo kao uživanje. 50-50% je šansa da ćemo krivu odluku donijeti. Čak i ako je prospekt ugodan. Joj, ta žena me gleda takvim svjetlucavim očima i bujnim grudima i to mora da će biti uživanje. Ako je tako lijepa, mora da je dobra. Kao muškarac, ako ima dobro odijelo i dobar auto, mora da je vjeran i pametan i bit će dobar otac i sve ono što žene zamišljaju u svojoj glavi kad tako mi imamo iluzije. Ne mora znaš da si u pravu, najvjerovatniji jesi u krivu. Ne možeš njofat svaki cvijet koji lijepo izgleda. Možda je cvijet otrovan. Otrovna cvijeće izgleda specifično lijepo i egzotično. Pazi što radiš. Raspitaj se. Traži vodstvo. I u Bhagavad Giti Krišna kaže, sad ću ja parafrazirati, ali Krišna sam Bog kaže Arjuni, svom učeniku. Kaže, ako se budeš trudio svojim naporima, uvijek ćeš donijeti krive odluke. Tvoje osjećaje će te uvijek, kad kažemo uvijek, to je uvjetno rečeno, ali uvijek znači ti računaj da ćete uvijek prevariti. Kao na primjer, ako ćemo ići zarađivati novce tako da igramo lutriju. Od toga ću živjeti. Iako ću dobivati na lutriji. Šta možemo računati? Da ćemo stalno biti bez novca, da nikad nećemo dobiti. To se više isplati, predvidjeti. Nego, ok, ajmo predvidjeti da ćemo 3 puta godišnje dobiti neku značajniju, dobitak značajniji. No, to je jako loša pretpostavka. Igra na sreću znači uvijek je 50-50, to znači računaj da nećeš. To ti je pametnije. Koje je rad na svojim traumama, znači suočavanje sa neugodnim situacijama, točno ono što nam učitelj kaže da bi trebali napraviti. Jer onda pobježujemo svoje instinkte. Učimo kada su oni u krivu. Zapravo učimo svoje instinkte da im se više neće vjerovati. Taj glas iznutra, taj osjećaj tih emocija i snažnih osjećaja, trebamo mu dati do znanja da nema prednost. Taj alarm nije prednost. Čujem te, ali to ne znači da si u pravu. Čujem te, ali to ne znači da ćete poslušati. Intenzivan si, ali to ne znači da si u pravu i da ćete poslušati. Jednostavno. Znači, ja sad imam osjećaj da ona mene mrzi zato što me tako gleda. Osjećaj je snažan. I sad možda je u pravu, ali ako je u pravu, moj osjećaj, ja ne gubim stvarno ništa. Ako nisam u pravu, gubim prijatelj. Gubim odnos s tom osobom. Smatrat ću je neprijatelj. Stoga radije ću provjeriti. Čim mi to kažemo, radije ću ja ovo provjeriti. Idem ja ovo ispitati, mi nismo poklekli pred instinktom. Životinja ne razmišlja, ona odmah reagira. Recimo kad dođete nekoj mački, recimo divlja mačka i povrijeđena ili gladna i sad i mi želimo uhvatiti da je operemo ili očistimo i da je nahranimo i satjeramo ju kud, stani glupa mačko, daj da te spasim. Dođi, mic, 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 neću te, a dođi glupa mačko, daj da ti pomognem. A mačka ona gleda, ok, gotova sam, sad ću mu skočiti u oči. I mačka nam skoči u oči i onda je mi zgrabimo i odzivimo. I mačka umjesto da je nahranjena, sad je dobila glavom od zida. Zašto? Jer je slušala svoj instinkt. Jel da? Koliko ste puta htjeli pomaziti macu, koja bi isto uživala u tome, ali ona štura sa zidom. Ej, glupa mačketino, pa neću ti ja ništa. I onda gledamo, jel njihov instinkt dobar? A nije uvijek. Ali ono, za svaki slučaj svakom je prijetnje. Osim ona živa bića koja mogu pojesti. To nije život. Tako životinje žive. Sve im je moguća prijetnja i od svega će pobjeći, osim od onoga što klopaju svaki dan. I tako je i materijalista. Samo osoba kojoj sam ja prijetnja, nije meni prijetnja. Osoba kojoj ja ne mogu zaprijetiti ničim, nisam jači u ničem ili superioran u ničemu, je uvijek na neki način prijetnja za mene. I sa takvim glasom u srcu mi smo odvojeni od Boga. Mi smo pod upravom naše prošlosti, naše karme. I bit će ti onako kako ti je, ono što mi kažemo, suđeno, kako ti je određeno tvojim djelima. I stvarno možeš biti najljepša žena na svijetu, a da nikad nemaš partnera, niti obitelj, ništa. Možeš biti najpošteniji čovjek na svijetu, da nikad novaca nemaš, da nikad nemaš nekretninu svoju, svoje ime.
Možeš biti najdivniji muškarac na svijetu, ali da ti nikad ne možeš imati dobru ženu, nego uvijek neke žene koje te zlostavljaju tako, i obrnuto. Kome se isplati takav život živjeti? Ja kad sam shvatio da je karma upravo takva, da je ne možeš kontrolirati, ako nisi predan Bogu i u duhovnoj svjesnosti, karma ti je ona, doće ti ono što ti je karma odredila. I onda ti je džaba biti dobar i pošten kad nećeš dobiti rezultate toga, nego onoga kako si zaslužio iz prošlog života. I iz ovog, naravno. Ja. Sad imam zube koje koštaju puno novaca zato što ih nisam prao kad sam bio mlad. A nisam ih prao kad sam bio mlad, jer vjerojatno u prošlom životu sam zlostavljao svoje zube na neki način, pa sam došao u obitelj u kojoj me neće tjerati da perem zube. Kad sam bio mali, nisu me tjerali. Znači, bilo mi je lakše kad sam bio mali. Nisam morao prije spavanja, kao moj sin. Ne da mi se. Ja nisam tamorera, ja sam uživao. Da, i sada mi zubi koštaju koliko i auto. Ali ja se toga ne sjećam. Ali tada mi je bilo lijepo. Jeo sam čokoladi. To je problem kada nas vodi želja za uživanjem, želja za zadovoljstvom, za srećom. Želja za bijegom od patnje neke i prijetnje. Mi ćemo prije ili kasnije. Pa to je ono što napravimo životinjama. Zato što računamo na njihovu paniku i strah, mi ih možemo u klopku natjerati bez problema. I odu bizoni, isprovalio. I eto, nema tone mesa. Glupe životinje. Ja, ali... Zašto bizon nije stao kad je vidio da je tu provalija? Zašto nije navalio na mene? Jer ima instinkt, o tome se radi. On je uvjetovan svojim instinktom i svaka životinja ima specifičan instinkt na koji možemo računati. Tako kada vidimo ženu koja je zainteresirana za novce. Jel imamo ovdje neki naziv za gold digger? Aha, sponzoruši. Jel vidimo ženu koja je... Ili vidimo muškarca koji je kao spodnik koji samo traži seks, ali jeftine veze. Tu možemo vidjeti te ljude tako lako kontrolirati. Tako lako u klopku staviti. Jedan drugoga stavlja u klopku, on će njoj mahat novcima, a ona će njoj mahat grudima i jedan drugoga će prevoditi. Na kraju ni jedan ni drugi neće imati ni jedan drugi. Zato što kad smo vođeni strahom, završavamo u strahu. What goes around, what comes around, goes around. What goes around, comes around. Znači, što šalješ, to će ti doći. Što na umu, to na drumu. Ako te vodi strah, čak i ako toga nisi svjestan, strah će te uvijek odvesti u novi strah. A ako te vodi ljubav, ljubav vodi u sreću. A se sjećate definicije ljubavi? Ko se sjeća definicije ljubavi? Nesebično davanje sebe za dobro i drugo. Ne. Ne baš tako. Nije krivo, ali nije to definicija. Jel onda moraš definirati što to znači nesebično? Kako? Davanje bez očekivanja. Ljubav je samo davanje. Ne. To nije... Bez očekivanja za uzvrat. To je potreba za davanje. Znači, ljubav je potreba, stanje svijesti. To je stanje svijesti u kojem mi imamo potrebu da dajemo, a ne osjećamo potrebu da uzmemo. To ne znači da nećemo primiti kad nam se da, to je isto dio ljubavi. Znači, ti me hoćeš dati, ok, primit ću, ali zašto da tebe zadovoljim? Ti mi hoćeš nešto dati, primit ću to zato što tebe dolazi, zato što želim vidjeti osmijeh na tvojom licu. To je opet na neki način davanje. Dajem ti priliku da mi daš neki poklon zato što ti to želiš. Da? Koliko to puta se dogodi, na primjer, žena će dati priliku muškarcu da je, evo, danas na Valentino da je kupi cvijeće. Da? I onda će isto tako žena biti zadovoljna zato što je muškarac kupio cvijeće. Ne samo zato što je ona dobila cvijeće, nego je on imao priliku da njoj nešto da. To je prilika za interakcijom, za razmjenom, za produbljavanjem odnosa. Tako da nije samo stvar u cvijeću i nekom dobitku, nego je stvar u toj, u tom davanju ljubavi, davanju pažnje. Znači, to je potreba za davanjem u kojoj nema potrebe za uzimanje. To je ljubav kao princip, to se tako definira. Znači, zamislite da živimo sa idejom da želim samo davati. To mogu samo oni koji imaju neograničeno. To znači da bi živjeli u ljubavi, mi moramo izgraditi mentalitet neograničenog obilja. A za to je potrebno da se povežemo sa Bogom, jer u ovom svijetu nema neograničenog obilja. Sve prođe.
Čak i je energija neograničena, materijalni svijet je, da tako kažemo, neograničen. Ali se on stalno mijenja i tako u datom momentu sve je ograničeno, sve je privremeno, sve je samo kratko, traje samo jedan tren. I ako ste čitali moju drugu knjigu, taj odnos sa nad dušom u srcu, sa Bogom u srcu, param atma, znači odnos sa param atmom, to je zapravo intuicija. Kada imamo čisti um, devociju prema Bogu, onda on želi pričati s nama. I onda to nije naš glas. To nije moja intuicija. To je Božji glas. I on će nas uvijek voditi u ispravne odluke. To je 100%, čak dok smo u materijalnom svijetu. Bez obzira što moramo umrijeti ovdje, izgubiti stvari, da se stvari promijene, ali to nećemo moći izbjeći. Boži glas nas neće uputiti kako da živimo vječno u ovom životu, kako da imamo hrpu para uvijek. Ne, to nije njegova funkcija u našem životu. On će nas voditi u trajnu sreću, u boravak u materijalnom svijetu i u menadžiranje našeg materijalnog života, tako da imamo trajnu sreću, a ne privremenu sreću. Eto, toliko večeras o tome. Da li ima neko pitanje u vezi instinkta i intuicije? Reci. Sinonim za instinkt je. Sinonim za instinkt? Da. Kako misliš sinonim? Aha, još neki. Par naziv, znači drugi. Ego, znači lažni ego. Onda isto tako srce. Mada bi srce trebalo biti naziv za očišćenu podsvijest. To je isto jedan od sinonima za nadsvijest, zapravo. Srce bi trebalo biti nadsvijest. Ali ako nije očišćena, onda se to ne može zvati stvarno srce, onda je to povrijeđeno srce. Onda to nije stvarno srce. Tako da, jesi mislio na još nešto? Da, instinktivno reagirati na bazi ega. Ego znači materijalno ja. Znači želimo braniti ovo tijelo i ovaj um. Tako da to jest ego. Osoba koja nije na egu, nema potrebu sebe braniti. Naravno, mogu zaštititi tijelo, ali nemam osjećaj da mi je neka prijetnja. Jel, kad recimo prelazimo preko pruge, da vidimo da vlak dolazi. Ali ima još vremena, jel? Onda, ok, sklonit ću se, ali nema još uvijek prijetnje. To da me neko hoće gurnuti pod vlak, onda bi to bila prijetnja i onaj instinktivna reakcija, jel, da se odmičemo i da zaštitimo ovo tijelo koje imamo, to je ok. Ali bi svaka intenzivna reakcija bi trebala biti popraćena sa jasnoćom da smo svjesni toga što radimo. Ok, sad kužim što mi se zbiva, sad je ovo, sad je ono, i cijelo vrijeme pričamo sebi kao da pod naslove da imamo titlove, onako, pričamo sebi kao narator, aha, što mi se sad događa, što je, na što moramo obratiti pažnju sad. I ako se trudimo tako razmišljati, onda će nam Bog izaći u susret i daći nam odgovor. 100%. To nema sumnje, kaže Krišna. Ti se trudi ovisiti o meni, a ja ću ti onda dati svo potrebno sjećanje, znanje i zaborav. Trebaš zaboraviti na nešto, ja ću ti to pobrinca za to. Trebaš sjetiti nečega, ja ću ti to sve dati. Nema više karme, nego ja direktno. To bi bilo lijepo. To bi bilo lijepo kad muškarci idu u vojsku, kad dečki idu u vojsku, da mame idu s njima, pa da im kuhaju fino svakome. Kako bi to bilo super. Ali u vojsci nema mame. Tako u materijalnom svijetu nema Boga, onako da je očito. Znači, sad živa bića koja ga ne žele, nema ga. Nema glasa, nema vodstva, i moj glas je nekad ispravan, nekad nije. To nije dokaz da Bog postoji, to je zapravo dokaz da ga nema. Ako počnemo razvijati, znači čisti svoj podsvijest, onda su svi dokazi da ga ima. Onda nam je jasno zašto ateisti ne vjeruju Boga, a zašto ateisti vjeruju Boga. Tu ne možeš dokazati materijalnim sredstvima. Vesta, možeš što ću naći. Onda na autobusnoj stanici možeš što. Koliko ti treba? Desetak minuta, jel? Sve jedno ovdje, da. Ovo što vidiš, ti tamo pustiti preko na parking, ako se... Da, ne, sad smo mi gotovi tu na ovoj stanici. Ok, ima još neko pitanje? Slobodno mi daješ malo vremena. Kako umanjiti vrijednost egu, ajmo reći u prvim koracima? Kako umanjiti vrijednost egu? Čisto smatram da je ono ključan korak. Da. Kako ajmo reći to započeti? Pa tako da imaš vodstvo, to je banda. Vodstvo ti, znači nisi ti
primaran nego glas učitelja. Ako ti je učitelj rekao da se dižeš ujutro u 6, tebi se danas ne da, ali se svejedno digneš, nisi digao radi sebe, nego radi učitelja. Automatski ja gubi ono na onoj vrijednosti, na prioritetu kao što je nekad bio. Samo mi je zbunjujuće, na primjer, u knjižici druge piše da je sve pod kontrolom Boga, jer je Bog dobronamjeran i sve što nam se dešava je dobronamjerno. U prvoj, no sam ja polupala lončića, ali dobro, da mi sve kroz fokus kontroliramo, se kontroliramo, ne kontroliramo. Znači, kaže se da je sve pod upravom Boga, a sa druge strane se kaže da naš fokus upravlja sa materijom. To je, nije uopće kontradiktorno, samo treba objasniti. Znači, to je kao, na primjer, kada automobilska industrija, firma neka izradi automobil. Sad, staviti volan, to je tvoja kontrola, ali sve ovo unutra nije tvoja kontrola. Kužiš? Znači, ako se nešto unutra pokvari, možeš ti vrtiti volan koliko hoćeš, kotači. Znači, ti kaži kamo ćeš, a onda će ovi dijelovi koje je neko pametniji napravio, će te tamo odvesti. To je poanta. Znači, Krišna upravlja sa karmom, Krišna upravlja sa materijalnim svijetom, Krišna upravlja sa onim silovateljem koji te je doveo u aleju neku sa tvojim umom koji ti je rekao, možda da je tu prečac napravi. Silovatelja inspirirao da te prati, da te vidi uopće, da te napadne i da te siluje, ili da se ti obraniš od njega, ili tako dalje. Znači, sve je pod njegovom kontrolom, ali u skladu sa našim željama. To je poanta. Nije njegova želja da rijeka izgleda kako izgleda. Inače bi Bog imao užasan ukus. Pogledaj ovaj grad na što izgleda. Ako je to Božja želja, on ima Oca i Sina. Svačaš, što je naša želja, isto kao, na primjer, kad dovedemo, napravimo djetetu onu pješčanu kutiju. Znate, ona pješčana kutija za igrati. Iskopamo rupu, stavimo one daske, stavimo pjesak, malo ga poprskamo da bude vlažan. Kaže, evo ga, sad se igraj. Što bi ti? I onda dijete napravi ovaj oblik, onaj oblik i onda može neko doći i kaže, ko je to napravio? Pa da, ja sam to napravio za djecu. O, što ovakve kule gradiš i ovakve kule želiš i to... Ne, mislim, svejedno mi, svačite, roditelju je svejedno. Ja sam dao sav sadržaj i zakone, na primjer, odredio sam pravila igre i sada djeca po svome se igraju. Neka traže pomoć pa im ja malo pomognem, dam primjer, više ovako napraviš kulu, ali ono radi ti sam, nije fora da ja radim. Ti se želiš zabavljati, evo ti zabavlja se. Ali su pravila moja, to je činjenica. Pjesak je moj, ja sam ga doveo. I ako je sitni pjesak, lakše se igrati u njemu. Ako je grublji pjesak, teže se igrati u njemu. To ovisi o roditelju, ovisi o kreatoru. Tako je, materijalni svijet je onaka kakav ga je Bog napravio, ali u skladu sa našim željama. On nije pristran, njega mi njemu je sve jedno šta je u ovom svijetu, je onako prolazan materijalni svijet. On uživa u duhovnom svijetu. Puno kvalitetnije uživa. Mi se hranimo čipsom, a on jede lički krompir na paru sa maslenim uljem, origanom i himalajskom soli i bučinim uljem. A mi griskamo čips i moramo ići na operaciju crijeva. To su dobre operacije. I to... Ako je kod životinja programirana instinktivno za reprodukciju, da, za voženje seksualnog čina, kako je sad, na primjer, ako žena ili muškarac kažu to je seks za preživljavanje, samo kao za preživljavanje, da bi preživio. Mm-hmm. Ali ja mislim opet da taj seks mora biti povezan i sa davanjem ljubavi, nije samo kao robot da se poseksamo. Tu ne mogu tu razliku nekako shvatiti. Neko kaže to je samo za preživljavanje. Misliš, kako je za preživljavanje? Životinja. Nije to za preživljavanje. Produžavanje vrste, ne za preživljavanje. Seks ne, nije za preživljavanje. Za preživljavanje. Za produljenje vrste. Da, neko može živjeti cijeli život kao čak sestri, na primjer, povijek. Da, da nikad nemaju djecu. Da. Da. A majka može umrijeti na porodu, što se često događa, jel? Odnosno, može se događa. Ili zadovoljavanje, neko kaže da je to samo zadovoljavanje potreba. Da. Mislim, potreba je za tijelo, znači da bi mi stvorili drugo tijelo moramo imati seks, neće spasti sa stabla, znači seks je dan od Krišne i želja za seksom i seksualno zadovoljstvo je davno, nije bez veze tu da nas inspirira.
Inače, mi ne bi htjeli imati seks ako bi on bio bolan i porod bolan i odgoj djece bolan. Ko bi to htio raditi? Znači, Krišna sam hoće da mi produljimo vrstu, on to hoće i zato je ugradio u nas želju za seksom. No, međutim, Krišna je rekao sljedeće, ali ne moraš sudjelovati u tome. Ti ne moraš sudjelovati u tome. Jednostavno, ako se želiš izbaviti iz ovog materijalnog svijeta, onda, će, onda nemoj koristiti seks tako samo ono, onako kako te inspirira. Nego i nad tim moraš imati kontrolu. Znači, seks će doći i reći uzmi, zadovolji, počeši, svrbi, znaš, trlja i kako god već. A ti moraš onda reći, ne, ja, moj cilj nije da se ja da produljujem svoju vrstu ovdje, znaš. Ja odlazim iz materijalnog svijeta, ne moram svoju lozu produljivati, ne šti mene. Tak ponizna osoba misli ne štima, nek se drugi. Neka se drugi raduju. Ja odabre, odlazim. A ima seks neku posljedičnu vezu sa ljubavom? Seks i ljubav nemaju nikakve veze. Jer inače bi bilo da ne možeš voljeti osobu ako s njom nemaš seks. Te dvije stvari uopće nisu povezane. Nije, to ne znači da su povezani. Jedno bez drugog ne znači da nisu postoje samo... Ne razumijem. Ako mogu biti jedno bez drugog, to znači da nisu povezani. Ti ih odlučuješ to za... To znači da su dvije različite stvari. Čekaj malo. Ne možeš doći na predavanje i predavaču govori da nije istina. Možeš postaviti pitanje. I dobiti odgovor. Ja ne čezim se svađati. Nije istina, je istina, nije istina. I to se tako ne debatira. I u ostalom, zašto je tvoje mišljenje bolje od moga? Ne možeš samo tako iskočiti. Ali razumiješ što hoćeš reći. Većina ljudi, posebno danas, povezuje seks sa ljubavljom. No, međutim, to nema veze jedno s drugim. Ti možeš imati seks bez da voliš osobu. Čovjek može imati seks sa ovcom. Prema tome, seks nije ovisan o ljubavi kao što ljubav nije ovisna o seksu. Ako ti misliš da je, onda oprosti, ali prema vedama i prema materializmu imaš inferiorni pogled na ljubav i seks. Znači, jel majka ima sa djetetom seks? Nema. A jel ga voli više nego ljubavnik ljubavnicu? Da, prema tome. To je plan. To je sve što sam htio reći. Nemoj misli da je to nužno povezano. Uglavnom je, ljudi to žele povezati tako da mogu imati što više seksa, opravdano. Jel to je ljubav, ali to nije ljubav, to je požuda. Ljubav je potreba za davanje, u seksu ima potrebe za uzimanje. Uvijek. Požuda je uzimanje, ja želim zadovoljstvo. Onda u biti iskreno davati afekciju i ljubav kao dvije odvojene stvari, čak i materialistički način. Privrženost. Afekcija, privrženost i ljubav, mislim. I ljubav kao dvije potpuno odvojene. Zato što u materijalnom svijetu nema prave ljubavi. U materijalnom svijetu je svaka vezanost motivirana s nečim. Ja te volim zato što ti voliš mene, ja te volim jer si tako lijepa, ja te volim jer mi daješ određene osjećaje, ali da mi ne daješ, ne bi te volio. Tako, uvjetovana ljubav nije prava ljubav, ona se zove materijalna ljubav ili požuda. Požuda ne mora nužno biti seksualna požuda. Požuda znači želim uživati u nečemu što mi neće dati zadovoljstvo. Nešto što me neće u potpunosti zadovoljiti. Tako je, materijalna ljubav nikad ne donosi trajnu sreću ni pravo zadovoljstvo. Uglavnom, ljubav je bol. Jel? Kako ljudi kažu, težak postupak odnosa, znači razmjene tih osjećaja i zadovoljstava i usluga i što ti ja znam. To je ono što mi zovemo ljubav. Primanje i davanje i tako dalje. No, međutim, u vedama je samo davanje. Tako, to je viši standard, jednostavno. Ti možeš reći, za mene je ljubav primanje i davanje. Okej, okay, može biti. Za mene je ljubav, zagrljaj, seks, poljubac i razgovor u skalu. Možeš ti to tako smatrati, ali to nije univerzalna definicija. I vidiš još nakon nekog vremena da je takva ljubav prolazna. I ako je ljubav prolazna, onda ti moraš definirati ljubav kao nešto što je prolazno, nešto što ima početak i kraj. Vede daju puno višu definiciju toga. Stoga, ako smo mi zadovoljni sa nižom definicijom, ok. Ali mi nismo. Mi želimo višu definiciju svega. I prijateljstva, i ljubavi, i zadovoljstva, i sreće, i seksa, i svega. Višu definiciju, a ona će doći od Boga, ne od nas. Ne od našeg osjećaja. Jer naš osjećaj za ljubav se mijenja. Ono što se mislilo o ljubavi i seksu sa 16 godina sad je drugčije. I za 30 godina će biti drugčije. Prema tome, naš, nemoj nikad uzimati svoje mišljenje kao apsolutno, nego čisto ono, meni to tako izgleda. Niti je ovo što sam ti ja rekao moje mišljenje, čisto da znaš, ja imam svojih glupo mišljenje, ali ovo je supetska mišljenje, ono, Božje mišljenje. Onda možemo vidjeti, ok, ajde idemo uzeti Božje mišljenje da vidim da li je superiorno mome, da vidim da li bolje funkcionira. I ako funkcionira, onda imamo razlog da prihvatiti, a svoje odbaciti. Tako. Okay? Pitanjice, kao povećam seksu. Može, kuglicu slobodno podijeliti, sad smo već završili. Ne, kuglicu? Podijeliti. A ja već podijeliti. Ojo? Izvisi. Njemu dvije.
Zašto generalno žene, mislim muškarci više žele seks nego žene? Zašto muškarci više želeš seks nego žene? U krivu si, draga. Ne. U krivu si. Žene, prema vedama, su 9 puta požudnije od muškaraca. Oni žele seks puno više, ali, hvala, ali postavljaju puno više uvjeta. To samo govori da je požuda veća. Žena želi više uživati. Nije, nije dovoljno samo te, kao muškarcu. Znači, stresti se i to. Žena želi osigurati to da to zadovoljstvo traje cijeli život. To je pravo požuda. Otkud brojka 9? Mislim, koje je čuo? Vede. Do 9 puta. Znači, požuda je 9 puta, glad je 4 puta, hrabrost je 6 puta, ali da pa neke stvari. To od muškaraca je... Od muškaraca, samo ta usporedba. Od muškarca. 4 puta smo gladniji od muškarca. Ili 2 puta, nisam siguran. Glad je 2 puta jači. To ne znači da si gladnija u smislu da nisi jela duplo više, nego je želja za još, još, još... To je zbog ploda, vjerojatno. Zbog požude je to. Zbog požude. Da. Žena je više požudna, mora biti više vezana za tijelo, da bi bila više vezana za djecu, da bi mogla odgajati djecu, ako nije požudnija, odnosno vezana za tijelo, ode ona u duhovnosti i ne zanimaju djeca, tako da je to dužnost praktički žene. Ne, nije dužnost da bude vezana, nego to se od nje očekuje da će biti vezana, a dužnost je da ne bude previše vezana. I zato treba jedan muškarca koji je manje vezan, tako da ona može prakticirati tu vezanost i nevezanost, balans taj. Za ženu je to kaotičan život, cijeli život. Znaš, jer je jedno i drugo intenzivno. I materijalna vezanost i duhovna vezanost su intenzivne vezanosti. Tako da je to za ženu velika dužnost. I žena mora jako biti oprezna sa svojim umom i tijelom. Ako nije, žena vrlo brzo poludi. To je ono što vidimo. Žena skrene jako brzo. Ako nije balanska, ako treba, njen um je odvede ko Lamborghini. Uja, 300 na sat, zvama, a ja sam otakla gas. Na Lamborghini uzema takneš gas i ode. A muškarac u svom kamionu, dok on može, on stiska gas koliko hoće. Polako, 30 na sat. Stabilnije. Znači, i zato se treba, žena treba iskoristiti muškarca na taj način. Ti budi u duhovnosti glavni. Ti vodi priču, a ja ću biti vezan za materiju, odgajati djecu i tražiti materijalnu udobnost. To je tvoj posao, da tako kažem. A muškarac je tu da ti to regulira. On treba znati što je previše, a što je dovoljno. Ti ne, muškarac. Kao što ti trebaš znati koliko djeci treba da čokolade i sladoleda. Ti trebaš biti tako ja regulira, ne djeca, a djeca ne zna kada. To je samo usporedno. Ok, hvala vam puno na pažnju. A u subotu je u 17 sati i opet idući četvrtak, evo imamo letke.